Dobar dan, ja sam Branko. Danas ćemo praviti makarone u različitim bojama. Ovdje imamo bjelanke koje ćemo mutiti i postepeno dodavati šećer. Evo, govor nam je gotovo. I sada ovdje imamo mljevene bademe koje smo prosijali. Njih ćemo pomiješati sa šećerom u prahu. Sada ćemo ovo sve skupa pomiješati. Kada nam je smjesa gotova, podijelit ćemo 4 posudice te ćemo je pomiješati sa bojama. Podijelili smo smjesu 4 posude i sada ćemo ih miješati s bojama. Prvu ćemo pomiješati sa crvenom. Boje možete dodavati po želji, dok ne dobijete željenu jačinu boje. Naravno, treba koristiti prehrambene boje, a ne temper od djece. Sad ćemo staviti ovdje malo žute. Smjesu sam obojao i sada ćemo ih puniti u dresir vrećice. Smjesu smo stavili u dresir vrećice i sada ćemo ih staviti na masni papir. Između njih treba biti minimalan razmak jer se oni neće širiti u plehu. Kad popunimo pleh, ostavit ćemo ga na sobnoj temperaturi sat vremena da stoji tako da bi dobili koricu. Potom ćemo ih staviti u pešnicu na 180 stupnjeva jedno desetak minuta. Makaroni su gotovi i sada ćemo ih napuniti sa musom od čokolade koji se napravio u prethodnom receptu. Želim vam dobar tek!